kadru. Kad si ti sad sa sobom shvatio, iznutra već, A jeći sam samo to. Cijelo jedno zrimsko vidio. Super je to, ali dišu ja sam to, nemam gdje raditi. A ja sam ju tamo, ja sam se smrzio pre zime, Da, sad imaš uvjeta, ali... Ja nemam, nije zima.